Lijepi pozdrav. Danas crtamo jednu gusjenicu. Ne samo jednu, možemo nacrtati i više. Znači, pokazat ću vam kako na najjednostavniji način možete nacrtati gusjenicu. Nije težak zadatak, a poslije toga u stvari tu gusjenicu možete iskoristiti za neke druge igre, odnosno za vježbanje nekih drugih vaših vještina, kao što je brojanje, kao što je pisanje, pogotovo za drugare koji tek treba da usvoje to pisanje. Uzet ćemo jednu, recimo zelenu, pa nacrtat ćemo jedan malo veći krug i to će biti glava u odnosu na tijelo gdje trebaju krugovi da vam budu malo manji. Evo ovako, ja sam uzela zelenu, vi možete naravno da bude gusjenica različitih boja. Eto ga, gusjenica ima na vrhu svoje glave pipke, eto ga, pa ja ću možda uzeti sada jednu crnu i tu ćemo nacrtati oči, nosić i jedan veliki osmijeh. Dužina vaše gusjenice može da bude koliko slova ima vaše ime. Moje ime je Suzana i recimo da ja sad tu kažem da prvo slovo S, pa to je jedan krug. Pa onda je drugo slovo moga imena U, Z, A, N, A. Tako. Ovim crtanjem vježbajte sitnu motoriku, odnosno vašu šaku, i vježbate kako da prostom rukom napravite krug. Naravno, da bi napravili neki onako baš dobar krug, onda možete iskoristiti neku čašu i te pomoću otvarate te čaše i pravite te krugove. Tako, naša gusjenica je negdje krenula. Uzela sam zelenu, htjela sam crnu. I ona ima neke možda male, sitne i nožice sa kojima se kroz travu kreće. Eto ga. Pa smo joj to stavili. Evo malo ćemo joj ove podebljati. Tako. I onda ćete lagano bojiti vašu gusjenicu ovako lijepo, polako. Vi zato imate vremena i strpljenja. Da ja ne bi to radila sada do kraja. Znači tu ćete malu gusjenicu, recimo glavu, bojiti u zeleno. Tako, a vi ćete to fino, onako, znate kako, polako, da ne prelazite crtu, što bi rekli, i tako ćete do kraja bojiti gusjenicu. Njeno tijelo ćete naravno bojiti, ja sam uzela narančastu, vi možete raznih boja, može biti sva zelena, sva narančasta, a naravno može biti i različitih boja, što da ne. U vašoj mašti je sve dozvoljeno. Evo, ja ću ovako raditi, crtkati ovo kao tijelo, kao njenu boju njenog tijela, a vi to lijepo ovako lagano, polako do kraja. Tako. Eto ga. Na početku sam rekla da ćemo nešto sa ovim gusjenicama, osim što ćemo je crtati, da ćemo pisati. A rekli smo da dužina koliko je naše ime. Prvo slovo moga imena je slovo S. Pa ćemo napisati S, pa U, pa Z, pa A, pa N, pa A. Gusjenicu možete smjestiti negdje, odnosno da ona recimo šeta po nekoj
livadi ako želite. Ili možete nacrtati, ako je lijep sunčan dan, možete nacrtati neko tu lijepo proljetno ili sada već uskoro ljetno sunce. Možete brojati kolika je dužine vaša gusjenica. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Moje ime ima 6 slova. A možete napisati, evo ga, znači to sam ja, gusjenica Suzana. A ovdje sam napravila imena nekih mojih malih drugara. Pa je ova gusjenica Nedim, ovo je Mona, pa je onda Melisa i Edi. I onda možete upoređivati koja gusjenica je najduža, koja ima najviše imena, slova, a koja, vidite kako, Edi ima samo 3 slova, Mona 4, Melisa 1, 2, 3, 4, 5, 6, Nedim 1, 2, 3, 4, 5. Eto ga, znači 3, 4, 5 i 6. To bi bilo sve za ovaj put. Pratite nas, znači, svake srijede u 18 sati na našoj Facebook stranici i Udruženje Djetlić i na Facebook stranici Gete instituta. Lijepi pozdrav!